Ima li oporba zapravo jedinstvenu viziju budućnosti Ustavnog suda, jer znamo da je predsjednik Republike ispred SDP-a u tom trenutku govorio o eutanaziji Ustavnog suda, dok ste vi govorili o snaženju Ustavnog suda. Tu očito postoji nekakav raskorak. Dakle, sa samim klubom SDP-a i nas tu nema nikakvog raskoraka, vrlo jasna nam je uloga Ustavnog suda i zašto je on bitan i zašto ga želimo osnažiti kroz ovaj proces. Još jednom ću naglasiti, predsjednik Republike je izvršna funkcija i nije dio opozicije.